U vedrom raspoloženju u zajedničku večeru počeo je program Alfa iskustvo u organizaciji Udruge Fokus. Prilika je to za razgovor o iskonskim temama. Bili smo na njihovom prvom susretu. Znatiželjni ste, otvoreni ste za nove ideje i želite bolje razumjeti život iz kršćanske perspektive. Ako je vaš odgovor da, članovi Udruge Fokus pozivaju vas da doživite Alfa iskustvo. Alfa je jedno iskustvo, ja bih čak nazvao jedna avantura koja traje ukupno 10 tjedana. Kroz tih 10 tjedana sudionici svaki tjedan se nalaze u trajanju 2 sata u jednom okruženju kao što je ovo iza mene, dakle u jednom prostoru kroz koji vjerojatno dolaze umorni sa posla, sjedaju, jedu s nama obrok, malo se odmore, relaksiraju, slušaju dobru glazbu, što mi je jako bitno. Nakon toga su izloženi jednom predavanju. Ovakav pristup kršćanskim temama već se 30 godina odvija kroz Alfa tečaj diljem svijeta. Danas nosi ime Doživi Alfu. Prije ta riječ tečaj, te neke radionice su bile onako aktualne za neku možda sad, ne bi baš rekao stariju generaciju, ali možda malo stariju generaciju, a ova nova generacija, posebno ova Gen Z, ti novi klinci, dakle njima kad kažeš da idu u neku radionicu, učionicu, nisu baš zainteresirani, nego njih puno više zanima to nekako iskustvo. I imam toliko pitanja, na primjer baš me zanima kako je njezina mama. Svaki susret sastoji se od videa koji predstavlja kršćanski pogled na temu večeri i otvorene diskusije o pogledanom videu. A kroz njega se obrađuju razne teme. Tko je osoba Isusa Krista? Zašto uopće molimo? Je li kršćanstvo važno? Samo su neke od njih. Sam Alfa tečaj mi je upravo pokazao to da ljudima otkriva nešto drugo o kršćanstvu općenito. I mislim da bi bilo dobro za sve ljude koji vjeruju, ne vjeruju, protive se vjeri, imaju negativno mišljenje, da u stvari vide što je to, jer mislim da ljudi ne znaju što je to kršćanstvo. Svatko bi se trebao osjećati ugodno, opušteno, da je na mjestu gdje može postaviti bilo koje pitanje bez straha od bilo kakve osude. U Alfa iskustvu naglasak je na zajedništvu, na iskustvu koje polaznici primaju jedan od drugih. Zbog toga svaki susret započinju zajedničkim obrokom. Kad s nekim dijeliš obrok, onda prelaziš u jednu dublju povezanost. Znači, kad s nekim jedeš, ne možeš za njega više reći da ti je nepoznat, a kamoli da ti je neprijatelj. Znači, onaj s kim jedeš, s njim dijeliš zapravo ono nešto najvažnije o sebi. Svatko ima mjesto za stolom, bez obzira na prošlost, obrazovanje ili uvjerenja, ističu organizatori Alfe, te pozivaju sve koji žele da im se pridruže u ovogodišnjem Alfa iskustvu.